Ono što vlasnici sigurno mogu provjeriti, to je da li na instrument ploči postoje nekakve greške koje bi ukazale da nedostaje ulja u motoru ili ima nekakva greška na motoru ili na ispušnom sustavu. I provjerom na instrument ploči se može provjeriti da li sustav ukazuje na nekakvu grešku. Dok je vlasnik vozila u kabini vozila, također može upaliti svjetla i provjeriti da li signalne lampice pokazuju da svjetla ispravno rade. Također kod vozila koja imaju mehaničku parkirnu kočnicu, može se aktivirati parkirna kočnica i vidjeti se da li ispravno radi. Može se i upaliti malo vozilo i probati se krenuti dok je aktivirana parkirna kočnica da se utvrdi da li drži vozilo u zakočenom stanju. Potrebno je provjeriti da li su pojasevi ispravni, da nisu oštećeni, da se mogu uredno prikopčati i da imaju kočnicu kako bi radili svoju funkciju. Ono što je također bitno i što vlasnik može provjeriti sam, to je ispod poklopca motora. Kod većine vozila može se provjeriti stanje tekućina. Prvo i osnovno, može se provjeriti da li je dovoljna razina ulja u motoru, a to se vrlo jednostavno provjeri tako da se izvadi šipka od ulja i provjeri se da li je razina ulja između minimalne i maksimalne vrijednosti. Zatim imamo i rashladnu tekućinu od motora, gdje se također može vidjeti da li je razina rashladne tekućine u propisanim granicama, znači između minimalne i maksimalne vrijednosti, i također tekućina za pranje stakla. Kod prednjeg dijela vozila vlasnik može provjeriti da li sva rasvjetna tijela rade, znači kod vozila koje imaju halogene žarulje vrlo se lako može i otkloniti kvar ako je nekakva žarulja pregorila, ali se može uz pomoć još nekog i provjeriti da li rade stražnja svjetla, žmigavci, štop svjetla, maglenke itd. Kod pneumatika je potrebno provjeriti da li su pneumatici postavljeni na ispravni tlak, a to se vrlo jednostavno može provjeriti prema oznakama koje se nalaze na vozilu, najčešće ili na poklopcu samog spremnika goriva ili negdje na pragovima od vrata, gdje je proizvođač točno propisao koji je optimalni tlak za ovo vozilo. Isto tako treba provjeriti da ne postoje nekakva oštećenja na samoj felgi koja bi mogla zbog naprezanja doći do daljnjih oštećenja i do pucanja. Također svi vici na kotaču moraju biti dobro pričvršćeni i ne smije se dogoditi da jedan vijak nedostaje. Mogu se provjeriti i metlice brisača u kakvom su stanju. Aktiviranjem brisača može se vidjeti da li oni dobro brišu vidno područje vozaču. Vlasnik također može provjeriti ispravnost retrovizora, dakle da zrcala su cijela, da nisu napuknuta i da slika nije znatno narušena, da je sam retrovizor dobro pričvršćen jer će prilikom vibracija se događati to da slika neće biti jasna nego će biti mutna. Od dodatne opreme u vozilu mora postojati kutija prve pomoći, prsluk sigurnosni, trokut koji se može koristiti u slučaju nesreće i set rezervnih žarulja koji je prikladan za vozilo u kojem se nalazi.